Evo, danas smo sa potpredsjednikom Bačićem i gradonačelnikom Tomaševićem obišli još jedno gradilište gdje se sredstvima Fonda solidarnosti putem Ministarstva kulture i medija obnavlja. Ovo je jedan od najvećih naših pojedinačnih projekata u gradu Zagrebu, dakle zgrada Hrvatskog glazbenog zavoda, vrlo teško stradala u zagrebačkom potresu sa značajnim progresivnim štetama i nakon petrinjskog potresa. Radovi jako dobro napreduju, sve će biti u roku završeno. Neki dosadašnji trošak je nešto oko 7 milijuna eura, međutim cjelovita obnova će trajati još 1-2 godine i očekujemo da će nakon završetka biti stavljena u funkciju ne samo dosadašnja velika i mala dvorana glazbenog zavoda, nego i brojni dodatni prostori i u podrumu i u potkrovlju, tako da je ovo najbolji primjer unapređenja jednog prostora kulture koji će nakon obnove dobiti puno novih sadržaja. Zahvalila bih naravno svima koji sudjeluju u ovoj utrci s vremenom i projektantima, izvođačima i naravno vodstvu Hrvatskog glazbenog zavoda. Treba naglasiti, ovo je udruga građana i predsjednica Romana Matanovac-Vučković sa svojim suradnicima zapravo je volonterski odradila ovaj jedan od najzahtjevnijih projekata koji u Zagrebu učinimo.